Radovi na rekonstrukciji društvenog doma u Zdencima Brdovečkim u završnoj su fazi. Predviđeni rok za dovršetak rekonstrukcije je 4. mjesec. Kada očekujemo da će dom, odnosno centar za mlade, biti u punoj funkciji i biti otvoren za sve mlade stanovnike općine Brdovec. Mještani kažu da rekonstrukcija dugo traje i da se otegnula. Kod zahvata poput rekonstrukcije nikad ne znamo što očekivati. Bilo je manjih problema, no na to nismo mogli utjecati, niti smo ih mogli predvidjeti, dok nismo nažalost otvorili građevinske radove. Većina problema već je uklonjena, neki će se još ukloniti, a sve će biti na kraju ureda. Važno je naglasiti da je ovo ulaganje dobrim dijelom iz fondova Europske unije. Ukupna vrijednost je oko 560 tisuća eura, a sufinanciran od strane Europske unije 400 tisuća eura. Predstavljen je i Brdovečki centar za integraciju, ali on nije povezan s klubom. Društveni dom bit će namijenjen isključivo mladeži. Ovo je čisto rekonstrukcija i održiva prenamjena društvenog doma u Zdencima. Ondje će brdovečka mladež imati različite radionice i sadržaje koje sad ne može ostvariti u postojećim domovima. Ovaj centar za mlade sadržavat će i teretane, sportske aktivnosti, edukacijske aktivnosti i na kraju i zabavni dio. Važnost projekta nije potrebno posebno objašnjavati. Uređenjem doma sva brdovečka mladež dobit će svoj prostor i istim se koristiti kako želi.